pravilo privlačenja, zakon privlačenja, ja to nazivam onako kako zračiš, tako privlačiš, ja to nazivam fokus. Jer ako je tebi fokus na nečemu što je loše i ti stalno očekuješ da će ti se desiti, prije ćeš to primijetiti nego nešto dobro. Tako isto sa prilikama u životu. Postoji bezbroj prilika na ovom svijetu. I postoji bezbroj, ajmo sad na ljubavni život, o njemu nismo pričali. Postoji bezbroj partnera koji će tebi odgovarati na ovom svijetu. Znate koliko je ljudi na ovom svijetu? Neko vjeruje samo postoji jedna osoba. Ukoliko vam je fokus da postoji samo jedna osoba, onda čak i ako vi nađete tu osobu i kažete pa eto to je ta moja osoba, čak i ako vam bude loše s tom osobom, vi ćete ostati s tom osobom. Zato što smatrate da je samo jedna. Ali ako vam je fokus otvoren i kažete bezbroje, vi nećete ostajati u lošim brakovima, vi nećete ostajati negdje gdje vam nije dobro. Samo zbog tog uvjerenja uglavnom i fokusa, gdje nam je fokus i na poslovne prilike isto tako. Moje pitanje je još, jesi li primijetila, obzirom da sad pričamo dosta o toj našoj balkanskoj kulturi, kako druge kulture gledaju na rezilijentnost i kako se oni nose, jer samim time što evo sad da sam već 5 godina u Austriji, ja sam